Evo, gospodine Hajdaš Dončić, imali ste izvješće o spremnosti uoči protupožarne sezone. Kako je stanje dva tjedna sezone? Prije svega moramo znati da skoro 20% BDP-a, to vam je skoro 12 milijardi eura, Hrvatska zarađuje, da tako kolokvijalno kažem, od turizma. Znači, vatrogasna zajednica, ministarstvo unutrašnjih poslova, u skladu sa svojim operativnim planovima, rade na ne samo poboljšanju sustava, već rade zapravo i na prevenciji. Tu je vrlo važna i uloga i dobrovoljnih vatrogasnih društava i Hrvatske vatrogasne zajednice, zapravo o pokrivenosti terena, osobito priobalja u ljetnim mjesecima. Ukazali smo na nedostatak kadrova, dakle, jer vatrogasci za taj svoj dislocirani rad dobivaju oko 8000 kuna bruto, a osobito, kao što znate, da je nedostatak generalno ljudi za rad u Hrvatskoj, osobito u turističkom sektoru, pa se nešto manji broj ljudi zapravo očekuje da će se javiti na jednu vrlo odgovornu i zahtjevnu ulogu, a to je ne samo prevencija, nego i možebitno gašenje požara. Također, ukazano je na nedostatak dovoljnog broja inspektora, osobito oni koji se moraju brinuti oko sigurnosnih stvari koje se tiču hrvatskog hotelijerstva. I naravno, ostaje glavno pitanje ili pitanje svih pitanja, to je da Republika Hrvatska još uvijek nije donijela vatrogasnu mrežu jer postoji problem financiranja. Sada se to financira sa 1% iz decentraliziranih sredstava, što definitivno nije dovoljno. Ono što nas možda ohrabruje je zapravo sastanak koji su održali premijer Plenković i glavni vatrogasni zapovjednik, gdje će pokušati za sljedeću sezonu zapravo naći izvore financiranja. Ukratko, iako nas sve pogađaju klimatske promjene i po mom mišljenju situacija u budućnosti neće biti ništa bolje, može biti samo gora, dakle, Hrvatska kao i druge zemlje Europske unije morat će iznaći dodatna materijalna sredstva, dakle, ne mislim samo o financijama, već i kompletno i o opremi, znači kako bi turističke sezone i u budućnosti dočekivali spremni. Naravno, tu se zatvarilo još neka pitanja, suradnje sa lučkim kapetanijama, oko velikog broja, da tako kažemo, ljudi koji pod navodnicima divljaju na moru, o suradnji sa drugim policijskim upravama, što mogu pohvaliti, jer bit će nekih 19 zemalja, možda čak i 20, što iz Europske unije, što zapravo iz cijelog svijeta, i će njihove dislocirani policajci zapravo također pripomoći u nečemu što je vrlo važno za hrvatski turizam, gdje smo mi okarakterizirani kao sigurna zemlja. Je li netko spomenuo činjenicu da je u ovom trenutku dva tjedna do protupožarne sezone 6 protupožarnih zrakoplova prizemljeno? Imali su problem prošli tjedan sa traktorom, dakle, ovakva situacija nam se nikad nije dogodila, dakle, to je pola flote. Da, bilo je dakle, i pitanja upravo oko kanadera, to jest oko zrakoplova. Dobili smo određena saznanja da će se ta situacija do turističke sezone popraviti i poboljšati. Dakle, vidjet ćemo da li će uspjeti, dakle, možda neke, da tako kažemo, zrakoplove osposobiti ili ćemo ostati, kao što ste vi rekli, na manji broj zrakoplova. Dobro, kako su se doveli u ovu situaciju da moramo u ovom trenutku o tome razgovarati? Da, to je dobro pitanje na koje ja nemam odgovor. Dakle, kao predsjednik odbora, dakle, ukazali smo na taj problem, kažu da čine sve što je njihovo moći da taj problem pokušaju analizirati i anulirati. Čija je to odgovornost? Znate čija je to odgovornost? To neko upravlja, dakle, cijelim sustavom.